A da neki eurozastupnici možda i prerevno obavljaju svoj posao dokazuje Rumunjka Monika Makovej. Nakon što nije prošao njezin prijedlog o posebnom nadzoru nad Hrvatskom, s britanskim kolegom i dvoje osnivača Adriatica instituta napisala otvoreno pismo premijeru Milanoviću i ministru Liniću. Poziva ih da istraže gdje su milijuni eura nestali u korupcijskim skandalima od 2001. do 2010. Rumunjska eurozastupnica Monika Makovej, koja je tražila nadzor nad Hrvatskom i nakon ulaska u Europsku uniju, ne odustaje. One reason would be to ensure that the authorities, the Croatian authorities, will continue the reforms related to the judiciary, the fight against corruption, the fight against fraud, the conflict of interest implementation policy and so on. Sada je supotpisnica pisma poslanog premijeru Zoranu Milanoviću i ministru financija Slavku Liniću. U njemu se traži da se očituju o 15 milijardi i 200 milijuna eura koji su od 2001. do 2010. godine izvučeni iz Hrvatske. U tom razdoblju vladu je vodilo troje premijera: Ivica Račan, Ivo Sanader i Jadranka Kosor. That from the lessons learned from 2004 and 2007 accession, after the accession, a large part of the political will is decreasing, in particular when it is about the fight against high-level political corruption. U pismu premijeru i šefu financija postavljena su pitanja. Jesu li hrvatske vlasti zatražile informacije od vlasti u Lihenštajnu, Austriji, Švicarskoj i Velikoj Britaniji te drugim zemljama, uključujući imena pojedinaca i pojedinačne iznose obuhvaćene nezakonitim financijskim odljevima? Drugo, koliko je slučajeva nezakonitog bogaćenja hrvatsko pravosuđe obradilo od 1991. godine? Koliko je sredstava naplaćeno za hrvatsku riznicu do sada? U pismu napominju da će Hrvatska od 2014. do 2020. od Europske unije dobiti oko 11 milijardi eura i da je važno da ta sredstva ne završe na privatnim računima korumpiranih političara i dužnosnika. U Vašingtonu pozdravljam gospođu Natašu Srdoć, ravnateljicu Adriatic instituta, jednu od supotpisnica pisma o kom govorimo. Gospođo Srdoć, i vi ste supotpisnica ovog pisma. Na koji ste način došli do 15 milijardi eura koji dovodite u pitanje? Mnogi dovode u pitanje izvore i metodologiju izračuna. Dobar večer, Tončica, vama i vašim gledateljima. Zapravo metodologija je, izvješće je zapravo napravio jedna institucija, organizacija iz Washington DC-a, Global Financial Integrity, na osnovu podataka iz platnih bilanci koje je Hrvatska i ostalih 144 zemlje u razvoju dostavile Međunarodnom monetarnom fondu. Znači tu se prati na koji način su se vodile izmjene u rezervama, u vanjskom dugu, u ulasku kapitala, izlasku kapitala i došli su do tog podatka. Naime, sada će se nezakoniti financijski odljevi koristiti isto tako u grupaciji G8 i to je inicijativa premijera Camerona, britanskog premijera, isto tako i OECD-u. Znači tu nema govora o tome da metodologija nije točna, ona samo pokazuje koliki je zapravo financijski odljev bio kroz korupciju, kriminal i poreznu invaziju iz zemalja u razvoju. I samo da se recimo hrvatski građani i porezni obveznici mogu usporediti tu cifru, to je kao da bismo danas mogli zapravo eliminirati kompletno vanjski državni dug ili polovicu ukupnog državnog duga, odnosno naši porezi su mogli biti puno niži. Recimo porez na dodanu vrijednost je mogao biti 15% ili čak i niži umjesto 22 i sadašnjih 25%. Evo, što konkretno očekujete od najodgovornijih? Koje bi istražne radnje trebalo poduzeti prema kome? I imate li konkretne informacije koje bi bili spremni podijeliti s hrvatskim pravosudnim vlastima? Tako je. Pravosudne vlasti treba raditi svoj posao. Isto tako ne samo pravosudne vlasti, nego i Ministarstvo financija koje je zaduženo za prikupljanje novaca u riznicu, odnosno upravo račun, a kada se radi o poreznoj evaziji, to je posebno važno. Mi smo u stvari u pismu naveli zemlje, najprije Lichtenstein, Švicarsku, Austriju, Veliku Britaniju i druge zemlje u ovakvim redoslijedom sa očitom namjerom, jer je poznato da je senatorski odbor za istraživanje američkog senata pokrenuo jedno izvješće i istraživanje, istragu protiv LGT banke, znači LGT banke iz Lichtensteina koje koriste i zapravo prinčevskoj obitelji, oni imaju financijsku korist od te banke i gdje su saznali da zapravo ta banka pomaže američkim državljanima da izbjegnu plaćanje poreza, da izbjegnu kreditore i da izbjegnu sudske naloge. I u tom slučaju se vidjelo da je veliki broj znači, poreznih obveznika Amerike prao novac kroz tu banku u Lichtensteinu.
Lichtenstein je važan za Hrvatsku jer je poznato da je Hypo Alpe Adria banka prije njezine prodaje Bayerische Landesbank bila preuzeta, znači ogranak u Lichtensteinu je bio preuzet od strane isto princeske obitelji, odnosno princa Michaela von Lichtensteina i time su zapravo računi hrvatskih političara, korumpiranih političara i njihovih privatnih partnera ostale zaštićene bankarskom tajnom 2007. godine. Bankarska tajna je nestala nakon velikog istraživanja i pritiska koje je došlo s američke strane, tako da danas su zapravo Njemačka recimo uspjela prikupiti 2 milijarde eura neplaćenih poreza od njemačkih državljana. Jedan od istaknutih slučajeva je bio slučaj predsjednika, odnosno direktora njemačkih pošta. Druge zemlje na isto tako na tome rade. Velika Britanija je pokrenula inicijativu prema Lichtensteinu i Švicarskoj i mislim da je vrijeme da Hrvatska to napravi. Ukoliko hrvatske vlasti to ne budu htjele, željele ili ne mogu, ne znaju napraviti, zatražit ćemo podršku stranih tužitelja i sudaca. Gospođo Srdoć, hvala vam na ovom iscrpnom razgovoru. Evo, uvjerena sam da će naše institucije raditi svoj posao. Hvala vam. Ja se nadam. Hvala lijepo, Denušica.